tiče Microsoft Dynamics portfolija proizvoda na lokalnom tržištu prisutna su dva proizvoda, znači Microsoft Dynamics Navision i Microsoft Dynamics CRM. Microsoft Dynamics Navision kao ERP sustav, Enterprise Resource Planning sustav, koji je zapravo namijenjen povezanom planiranju, provođenju i praćenju poslovnih aktivnosti u tvrtkama raznih veličina od njihove strateške do operativne razine. CRM je druga vrsta proizvoda zapravo koja se tiče upravljanja odnosa sa potencijalnim klijentima i pokriva znači modul automatizacije prodaje, automatizacije marketinga i upravljanja službom sa krajnjim korisnicima. Što se tiče lokalnog tržišta, trenutno u Hrvatskoj postoji 165 uspješnih implementacija Microsoft Dynamics Navisiona i trenutna situacija je znači da je velika potražnja za takvom vrstom rješenja. Mi interno imamo čak i problema sa kapacitetom partnerske zajednice jer više je posla nego što trenutno partneri mogu isporučiti i po pitanju znači nekakvih investicijskih prioriteta, a od strane Microsofta znači u taj poslovni segment za iduću godinu dvije su nam ključne inicijative. Jedna će biti upravo podizanje partnerskih kapaciteta kako bi se moglo adekvatno odgovoriti na potražnju na lokalnom tržištu, a drugo će biti znači demand generation, odnosno donošenje nekakvih novih poslova kroz određene marketinške aktivnosti partnerima koji će to odrađivati.